Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Vidljivi tragovi. 28. rujna u 15. sati u Hrvatskoj na Otvorenom molit će se krunica Božjeg milosrđa. O milosrđu kao posljednjoj slamci spasa za čovječanstvo danas razgovaramo s našim gostima. Pozdravljam Jelenu Vuković, koja je tajnica koordinacije štovatelja Božjeg milosrđa. Dobro nam došli. Hvala lijepo, hvala na pozivu. I pater Andriju Voska, koji je inače svećenik, dehonijanac, Poljak, koji je više od 30 godina u Hrvatskoj. Dobrodošli i vi. Hvala lijepa. Sveta Faustina rođena je u Poljskoj 1905. S 21 godinu odlazi u samostan. Doživjela je brojna mistična viđanja Isusa. Prema njima je nacrtana slika milosrdnog Isusa koja se danas štuje diljem svijeta. Razgovore s Isusom i svoje doživljaje iscrpno je opisivala u dnevniku. Njena je ljubav bio raspeti i izranjeni Krist. Poput njega htjela je trpjeti za spasenje duša. Zaručnica mora biti slična svome zaručniku. Te je riječi čula od Isusa. Umrla je 5. listopada kada je imala 33 godine. Sveti Ivan Pavao II. Proglasio je svetom 2000. a nedjelju nakon Uskrsa, po nalogu koji je Isus dao svetoj Faustini, proglasio je svetkovinom Božjeg milosrđa. L'umanità non troverà pace finché non si rivolgerà con fiducia alla divina misericordia. Non è un messaggio nuovo, ma si può ritenere un dono di speciale illuminazione, un raggio di luce agli uomini e dalle donne del nostro tempo. Jelena, iza vas se nalazi slika milosrdnog Isusa. To je najpopularnija slika u katoličkom svijetu. Objasnite kako je nastala. Evo, ta slika je nastala prema viđenju koje je imala sveta sestra Faustina, onda je bila sestra Faustina Kovalska, to je bilo viđenje 22. veljače 1931. godine. I ona je ugledala Isusa upravo ovakvog kakav je i on joj je rekao: naslikaj sliku prema crtežu koji vidiš s natpisom Isuse, uzdam se u tebe, to piše na ovoj slici također dolje, ali se sad možda trenutno ne vidi. I kazao joj je: želim da ta slika koju ćeš naslikati kistom bude svečeno posvećena u prvu nedjelju po Uskrsu. Ta nedjelja treba biti svetkovina milosrđa. Dakle, to je jedna slika, to je dakle, jedna poruka o tajstvu Božjega milosrđa, to je ta slamka spasa, ajmo to tako reći, za konačna vremena, ajmo tako reći. I sestra Faustina u svom dnevniku piše: kada me jednom svećenik uputio da pitam Gospodina što znače te dvije zrake na slici, rekla sam da ću upitati. Za vrijeme molitve čula sam u duši ove riječi: te dvije zrake označavaju krv i vodu. Blijeda zraka označava vodu koja opravdava duše. Crvena zraka označava krv koja je život duša. Te dvije zrake potekle su iz nutrine mojega milosrđa u trenutku kada je moje umiruće srce probodeno kopljem na križu. Te zrake štite duše od gnjeva oca mojega. Dakle, evo, ja tako i doživljavam tu pobožnost, u čast Božjega milosrđa, kao jednu pobožnost koja je za ova vremena, mogli bismo reći posljednja vremena, gdje Bog poziva ponovno na obraćanje. Uvijek iz početka i viđenja Majke Božje uvijek ima u središtu upravo tu poruku pokore, obraćenja. Sveta Faustina je od 7. godine očutjela poziv da slijedi Isusa na način tako da bude redovnica, međutim nije se tome odazvala. I što se onda dogodilo? Ima jedan zanimljiv događaj u njenom životu. Pa ona se nije odazvala da ne bi ispalo da sestra Faustina, odnosno Helena, kako se zvala u svjetovnom životu, krsno njezino ime, ona je htjela, međutim roditelji joj nisu dopuštali. Ona je sa 17 godina već otišla kako bi priskrbila i pomogla roditeljima u odgoju djece, njih je bilo 10 djece i tako. Međutim, roditelji su se odlučno usprotivili, ni slučajno. Dakle, otec je nju posebno volio i bila je vrijedna, marljiva, stvarno je bila ponizna. Dakle, sve što je činila je vrlo odgovorno i bila je tako susretljiva. Međutim, to što spominjete, to je taj događaj jednog plesa. Ona je otišla sa svojim sestrama na ples i dogodilo se da je vidjela Isusa svega zakrvavljenoga
I on je nju pitao, do kada ćeš me varati? Do kada ću morati čekati? Do kada ću te morati trpjeti? I ona se rasplakala, sva je bila uznemirana, otišla u jednu bližnju crkvu Svetoga Stanislava, tamo je legla križem u znak pokore i poniznosti pred Bogom, plakala i onda je on rekao, pitala ga je što učiniti i on je rekao, idi u Varšavu, ondje ćeš ući u samostan. I to je bilo to? To je bilo zapravo to, iako ni taj put do ulaska u samostan nije bio baš toliko jednostavan. Morala je zarađivati za tu, ajmo reći, za opravu redovničku. Ona je bila sestra drugoga kora, u to vrijeme su dakle redovnice bile obrazovanije, bile su i mučnije, ajmo to tako reći, to su bile sestre prvoga kora, a ove koje su radile, to su bile ove siromašnije. Pater Andrija, može li se reći da svakome bi od nas Isus mogao prići, koji smo kršteni, pa nas upitati, dokad ćeš me varati? Mi varamo Isusa svaki dan. Grijesima, propustima, mislima, možda po neki put možemo reći manje dijelima. Isus svakome kaže svaki dan kad činiš grijeh, dok ćeš me varati, zašto me varaš? Ali Isus je super, to je Isusov Boži priljev, Bog je super, ekstra. I lijep, mladi, dobar i zato zapravo to nam omogućuje da još možemo biti brzo Boži. Kad je na ispovijed, kajem se iskreno, da imam odrješenje, znači milosrđe. E sad, kako ćemo povezati milosrdnog Boga, on je za nas umro na križu, i činjenicu da postoji pakao i da postoji čistilište, uz ljubav ide i pravednost? Znači li to da uz ljubav ide ipak i kazna i posljedica? Što je ta pravednost? Što je vrijeme pravednosti koje će doći? Dakle, sad je ovo vrijeme milosrđa. Kakva je to pravednost? No, Isus je rekao u Svetoj Faustini, to piše, ona zapisala, u dnevniku imate ono, kako bih rekao, tekstovi podebljani, malo masni. To zapravo to su riječi Isa Krista. I ona to znala naglasiti da je to tako i ponavlja na par mjesta, a glavno je prije nego dođe dan pravednosti, bit će vrijeme milosrđa. I zapravo to vrijeme milosrđa jest, premda Bog od početka, od stvaranja čovjeka i svega je već milosrdan, jer je obećao spasitelja nakon pada prvih ljudi, Adama i Eve. Tu je jedna vrlo zanimljiva stvar, da mi često zaboravljamo jedan dar koji nam Bog daje svakome i onom koji zna za Boga, koji ne zna, ču ili nije ču, jer ima puno ljudi koji još nisu čuli za Isusa Krista, ali zapravo imamo mi dva dara od Boga. Jedan sam često spomenuo, to je sloboda, jer Bog je slobodan. To je Bog nam dao puno darova, besmrtnu dušu, razum, tijelo i slobodnu volju. Slobodnu volju. I anđelima isto dao slobodnu volju. A drugi dar koji nam je dao, osim slobodne volje, to je ono razlučivanje dobra od zla. Dobro čini, zlo izbjegavaj. To je u našoj savjesti. Dakle, savjest. Kao još jedan dar Boži. I sad ta slobodna volja je dar za mene i mislim za kršćane, osim života, dar zapravo najveći. I mi tu slobodu možemo poštivati na takav način, dvostruki, s naše strane, da kažemo Bogu da ili ne. I Bog bi sigurno bio od nas povrijeđen da smo mi taj najveći dar malo zeznuli. On nas tako ljubi i daje nam slobodu, toliko je velik da sebe ograničuje. Je li zbog toga Bog najveći patnik? Naime, pakao nije prazan, neke su duše vječno izgubljene. Mi koji smo roditelji znamo kako nam teško pada nesretna sudbina, teška sudbina naše djece. Kako se on može pomiriti s tim da onaj koje neizmjerno ljubi je stvorio su za uvijek izgubljeni u vječnim mukama? To je prigovor ljudi koji
nama prigovaraju, nama najčešće katolicima. Ako je Bog dobar, tako milosrdan, zašto dopušta rat, zašto bolest, zašto ovo, zašto pakao. Ono. Pakao, ne. Ali mi možemo uhvatiti ovako Svetog pisma koji je autoritet za nas i ne treba puno o tome raspravljati. Jer je još nama darivan dar vjere. Dakle, nešto moramo Bogu ostaviti, ne? Da uči u Boga unutra tako da njega blokiramo. To je tako, možemo reći, malo ovako, rječnik možda ne paše, ali... Dakle, Bog nam dao baš tu mogućnost da mi čitamo Sveto pismo i tamo piše o paklu, o nebu. U dnevniku Svete Faustine isto možemo naći o paklu. Pakao postoji. Nebo, naravno, čistilište je privremeno, kao pokora za ono što nismo napravili, popravili za vrijeme svog zemaljskog života. I zato znamo iz dnevnika, znamo iz nauka crkve, iz katekizma, da pakao u nebo postoji i vječno će biti. I čim više ulazimo u to, zapravo često možemo se izgubiti. Treba ostaviti nešto Bogu i daru koji smo primili na krštenju, daru vjere. I zapravo, ja ću citirati, jer ja često čujem isto taj prigovor i čitam u novinama ili na internetu da kako je to taj Bog ljubavi nije dobar, da je on dobar, onda ne bi bilo ratova, ne bi dijete neke se razboljelo i umrlo, ili zašto ta ova nesreća. Tu možemo kazati da Bog zapravo nama želi nešto reći. Ti nisi Bog. Ti si moje dijete i to, kada raspravljamo o toj temi, onda citiram Ivana Pavla II, što mi se čini da je super argument, naravno na temelju Svetog pisma. Papa ču od mladih pitanje isto o tom Bogu koji, ako je dobar, zašto je gnjevan, zašto je nepravedan, zašto kažnjava neke paklom, možemo reći. Bog ne kažnjava nikoga. Nego Bog rekao ovako, gdje će završiti oni koji ne žele biti s Bogom. Ima ljudi koji javno i glasno kažu Bogu ne. Da li ovaj najsjajni anđeo Lucifer nije slično rekao? I Bog što? Što je napravio? Naravno, pustio ga u njegovom ne. Pustio ga u njegovom ne i ide tamo gdje ste svi izabrali, tamo gdje mene nema. I mnogi koji znaju da dobro je Bog, zlo nije Božje, i zato birali ste sami, onda ne možete biti s Bogom, jer vi to niste htjeli, imali ste slobodnu volju. I čim dulje bismo raspravljali, moramo neke stvari u katoličkoj vjeri su jasne, ko kugla. I iza te kugle ne treba ići dalje, jer zapravo mi smo nesposobni dalje ići. Možda je suvremenom čovjeku teško povezati dvije percepcije. Milosrdni, dobri otac koji rado prašta i gnjevan otac. Možda mislimo da milosrđe i ljubav isključuju gnjev. Je li gnjev isto što je srditost? Srditost je jedan od sedam glavnih grijeha. Mi moramo ispovjediti ako smo srditi. Kako to komentirate? Gnjevni Bog, to je starozavjetni Bog, ali novozavjetni Bog oprašta. Pa teško je to pitanje o Božjem gnjevu, ali evo, što je i pater već rekao, trebamo se držati Svetoga pisma. Znači, i pitanje pakla i pitanje gnjeva i tako dalje, to su sve, ja mislim da se svi ovi pokušaji dovođenja u pitanje tih, ajmo reći, osobina ili tih takve naravi, zato što nama je to teško prihvatiti, pa sad bi se on ljutio nešto, zašto bi se ljutio ako si ti dobar i veliki milosrdan. Ali pravednost, to je ta pravednost, Božja pravednost, evo, i kad govorimo o krunici Božjeg milosrđa, ja sam već spomenula tu da ona spominje da je ta krunica na oblaženje Božjega gnjeva. Kaže u jednom trenutku, kćeri moja, tvoje pouzdanje i ljubav zaustavljaju moju pravednost i ne mogu kažnjavati jer me priječiš. Zašto? Zato što ona molila za duše. Dakle, u tom trenutku Bog se na neki način osjeća, evo dobro, ti me moliš za njih i moj taj gnjev se na neki način ublažava tom molitvom. Dao nam je upravo tu molitvu, baš zato da bi se na neki način ta Božja pravednost, evo, još bila, ajmo reći,
još većeg smilovanja, ajmo tako reći. I kaže njoj u jednom trenutku: u starom zakonu slao sam proroke svom narodu s gromovima, danas tebe šaljem cijelom čovječanstvu sa svojim milosrđem. Ne želim kažnjavati ranjeno čovječanstvo, nego ga želim izliječiti privijajući ga na svoje milosrdno srce. Kažnjavam samo kad me na to primoravaju. Moja ruka nerado uzima mač pravednosti. Prije dana pravednosti poslaću dan milosrđa. Mogli bismo zapravo i trebamo zamijeniti riječ gnjev na pravednost. Bog je pravedan. Ja ne vidim problem u samom pitanju Božjega gnjeva. To isto možemo se pitati pakao, zašto pakao? Vi isto dovodite u pitanje kako kad jednom završi cijeli svijet, kad se završi ta priča, evo kad mi svi, evo kad dođe konac vremena, znači ostaje pakao. I vi ste isto pitali, zar je moguće da će Bog moći podnijeti da taj pakao ostane vječno? I kako, a On njih voli? To je to pitanje slobodne volje. Odlučili su, ne žele biti s Bogom. I to je tako. Ja ne znam, mi neke stvari ne možemo. Da, ne možemo, moramo priznati da smo ograničeni. Slabi smo, ograničeni smo. Jednostavno, gdje bismo bili kad bismo mi to mogli? Onda bismo valjda bili. Ali hvala Bogu, ne možemo. Imamo mi trostruku, kak bi rekao, trostruku pomoć. To je tradicija crkve, objava pismena i dodatne neke informacije. Evo, dnevnik Faustine, dnevnik duše Male Terezije, pisma Svetog Ivana od križa. Dakle, ako to sve uzmemo, mudar čovjek ne treba više kopati da se poslije utopi u nečemu što mu bilo rečeno, pazi da se utopiš u nečem što to nije uopće potrebno. Možda je problem suvremenog čovjeka u tome što mu je teško dragovoljno prihvaćati križ. A križ znači patnja i muka. Ona nas sama snađe u životu, a pogotovo je možda teško nekom patiti za neku nakanu. Evo, postiti o kruhu i vodi. Mnogi to dovode i u pitanje, pa šta će ti to, nisi koristan. Ali vjerujem da to ima dubokog smisla i ono što ste rekli, da je to potrebno nama. Što čovjek dobiva kad pati, kad se suoči s trpljenjem, s nekom mukom koja ne mora biti fizička, nego psihička, emotivna. Kako je vaše iskustvo? Što time dobivam? Mogu sad kazati što mi dođe u glavu. Ivan Pavel II. Kad je počinjao pontifikat, posle su drugi pape, Benedikt XVI. Papa Franjo, sjećam se točno što je govorio na početku svog pontifikata. Naglasio je jednu vrlo zanimljivu stvar. Molio je bolesne, nemoćne, neki utjeskobi da sva ta trpljenja prikazuju za njegov blagoslovljeni pontifikat. To je dio mog odgovora. I drugo, ja sam isto proživio u bolest. I reći ću isti primjer što drugima kažem. Kad sam i sada malo hodam, ne? Neki me pitaju: kako ste, pater Andrija? Živ sam. Onda se smiju. Možda preširoka tema. Onda kad sam bio bolestan, onda kad sam prolazio u sveto hranište, onda tak pobožno: Isuse, ja te volim, znaš to, možda je to zadnji puta kad tu kleknem. A kad toga nije, onda fiu, brzo. Samo proletite. Često prođe. Vidiš kakva je razlika između iskustva kad vidiš Isusa na križu, trpio, i vidiš da jedino to je slamka spasa. Na neki način križ, Božje milosrđe, pravednost isto, jer poneki put treba se pitati, aha, što će biti, ne? Nije sve jedno što ja radim. I tako dalje. Nije li to, Jelena, pa velika i čast i povlastica biti takav prijatelj s Isusom da s njim zajedno trpimo i da kažemo: da, hoću, evo s tobom, za tebe, to za je, potrebe crkve? Pretpostavljam da je velika i milost i povlastica, i evo, svi kad razmišljamo o trpljenju, svi ga rado bismo ga izbjegli, jel tako? Ja sam sad kad je pater govorio i spomenuo Ivana Pavla II.
Slušala sam jednu katehezu jednog svećenika, bila je doduše na poljskom, i on je govorio sljedeće. Veli, kad je papa Ivan Pavao II. 78. postao papa, bio je to jedan veseli papa, atletski papa, planinario je bio, baš ono, oličenje zdravog života, vedar, veseo i tako dalje. I onda se dogodio taj atentat 81. godine na blagdan Gospe Fatimske, i tada taj sveti Ivan Pavao II. Počinje sve od tajstva trpljenja. On počinje, na neki način on je sam zabilježio da je u tom trenutku shvatio zapravo, prvo postao je svjestan koji je blagdan bio, dao je, da mu se daju ti neki spisi vezani uz teču Fatimsku tajnu i tako dalje, ali da mu je to posvijestilo tu ljepotu i važnost trpljenja. I on je za ostatak svog pontifikata prolazio velika životna i tjelesna trpljenja, ali i vukao je paralelno to tajstvo Božjega milosrđa. On je papa koji je na neki način i obvezao crkvu da se štuje Božje milosrđe. Dakle, to je jedno od drugog neodvojivo. S druge strane, da je lako trpjeti, nije lako trpjeti, ali kažem, sve nas zadesi, a kad nas zadesi, onda je dobro imati tu svijest, gle, ne moram trpjeti uzalud. Ja to trpljenje neću moći izbjeći, jednostavno nema šanse, mogu popiti tabletu, ali pitanje je da li će ta tableta djelovati, ali je mogu učiniti plodonosnom za još nekoga drugoga. Dakle, ako trpim gubitak neke osobe, ako trpim fizički zbog nekakve boli ili nečega, onda to mogu oploditi. Evo ti, Isuse, ja, evo što je i sveti Pavao rekao, dakle, znači ja doprinosim mukama Kristovim. Dakle, mi smo svi jedno tijelo Kristovo. Dakle, svojim trpljenjem, evo kad dođe danas, sutra i moje vrijeme takvog trpljenja, ja nemam trenutno, hvala dragom Bogu, nikakvih tjelesnih poteškoća, ali evo imamo nekakve osobne gubitke, evo ja sam nedavno nećakinju izgubila i tako, i to su te poteškoće s kojima se čovjek teško susreće, ali i kad gledam koliko je teško obitelji, koliko je recimo teško i mojoj mami koja je jako bila vezana za to dijete, koliko to trpljenje može biti drago Bogu, samo ga treba propustiti. A to je najteže, to prepuštanje. A što će reći svijet? Pa šta je ovim ljudima? Oni štuju trpljenje. To je ludost križa, zar ne? Da, ne razumiju. Neki imaju uši, ne čuju i ne žele čuti. Imaju oči, gledaju, ne vide, slušaju, ne prihvaćaju. Bi li vama svećenicima život onda trebao biti mučniji, teži, jer vi se posebno suobličujete Kristu, a Krist je na križu? To odgovorit ću, mislim, možda nije to ista pravi odgovor, ali kažem, ja često vjernike molim, katolike koji dođu na misu ili kad dođem nekoj obitelji, čujte, bilo bi mi drago, odnosno kad se opraštam, hvala Isus i Marija, pomolite se za mene, a oni, za vas, ne, vi za nas, vama ne treba molitva. Dakle, to je zapravo, vidite, nama je super, dakle, ne treba nam ni molitva, ni potpora, ništa, jer mi smo svećenici, dakle, bez nikakvih poteškoća, bez nikakvih problema, da, mi smo, je život ja sam već u nebu na neki način, jer na zemlji je već početak neba, ali to treba doći do toga, sazrijeti. Kad razgovaram s nekim ljudima, mladima, oni su, imaju svoje znanje, super, ne? Ali kad im postaviš neka pitanja, katolička pitanja iz katekizma, nažalost, mnogi se povuku. Vi znate biti ovako izravni, pa na nekoj svadbi, zabavi sjedite, jel? I onda pitate kad si zadnji put bio na misi, kad si zadnji put izmolio krunicu, kad si se zadnji put ispovjedio i nakon toga što bude? Ostanete sami. Ostanim sam, ali zapravo tko će pitati? Kad sve manje ima koji pitaju ili govore jasno i glasno, nemoj govoriti na tu temu. Ili čujem od mladih, pater, budite malo blaži. A zašto? Što ja ne smijem citirati svetog Pavla? Ne smijem govoriti da postoji đavo, da nas napada, da postoji grijeh? Onda tko će govoriti? Onda će govoriti, u autu voze se grijesi i možda će završiti u vodi. To je takva propovijed. Ne. Nego čovjek može sagriješiti, čovjeka ne osuđujemo, ali grijeh da. Na ispovijed imamo neke zakone, opet se vraćamo na katekizam, na Bibliju, na zapovijedi Božje crkvene, na zadnju sramku spasa. A koliko imamo iskustva, koliko nam ostavio kao
u dar njegovu nauk, sveti Ivan Pavao II, ne? Kako govori u mladima. I dan danas to ostaje. Zašto danas papa dođe na susret mladih ili papa Benedikt toliko vole papu? Zato što govori što treba reći. Čini li vam se da mi na zapad, evo smjestit ćemo se na zapad, onaj bogatiji i razvijeniji u odnosu na druge dijelove svijeta, imamo tendenciju da jednostavno zahtjeve evanđelja svedemo na minimum? Pa moguće je. Što nam je bolje, onda nekako tražimo instant, jer ne znam kako bi to objasnila. Zapravo vjera nam je sve manje potrebna, ajmo to tako reći. Jer evo kad gledamo i pitanje zvanja, možda je broj zvanja u opadanju na području europskog kontinenta. Ali to zato jer nam je predobro. Znači, vraćamo se uvijek na isto. Da, jer kad gledamo, znači što se događa u azijskim zemljama, Vijetnamu ili bilo gdje drugdje, Indija, taj broj zvanja je iznimno visok. Iznimno, ali ja pratim i događanje u družbi svećenika Srca Isusova. Upravo to. Vi možda u Poljskoj imate jedno ili dva zvanja, ali zato u Indoneziji imate pet ili šest, ili u Vijetnamu. Razumite? Dakle, zašto? Zato što žive nekako, znate što, ovo što je rekao, zašto vole papu? Zato što papa govori istinu, govori konkretno i zahtjeva od mladih. I to treba i dalje tražiti. Treba postojati ta jedna disciplina, disciplina duha, disciplina u svemu, u radu. Mora postojati taj jedan životni plan. Ako vi pustite da se sve omekani, olabavi i tako dalje, čovjek se gubi. Zašto je toliko depresija u današnjem svijetu? Baš zato što je sve, sve može, sve je super. E pa nije baš tako. Trebaju postati jasna ograničenja, jasna pravila. Tada čovjek zna što može, šta ne može, šta smije, šta ne smije. Zato je Bog dao, ok, u Starom Zavitu 10 Božjih zapovjedi. U Novom Zavitu je došao i dopunio sa dvije zapovjedi. Ljubavi prema Bogu i ljubavi prema čovjeku. Razumijete? A mi to zaboravljamo. Mi smo postali tako, nekakva masa. Pa čekajte, nekakva... za nas nije tehnologija i znanost učinili sretnijima. Pa sad, gledajte, nasmijela sam se zato što i jedno i drugo je korisno. Ne treba to isključivati, pa nismo mi sad nekakvi iz staroga vijeka, ne znam nije što. I čak su vjerojatno, ja vjerujem da su te civilizacije prije, ranije, mi se evo jučer smo sjedili pred Svetim Dujom i razmišljali smo, Bože, kako su oni to gradili. Dakle, kad razmišljamo u starom vijeku, kako su oni gradili, očito su bili pametni ljudi kao i dan danas. Bog nam je svima dao razum, dao nam je oruđe, dao nam je da razmišljamo načine na koje ćemo stvarati bolji svijet oko sebe, da nam bude dobro. Da, Bog želi da nam je dobro, ali da pri tome mislimo na njega i da mu zahvaljujemo za ono što nam daje. To je važno, da živimo svet život. Dakle, postoje ograničenja i vjerujte mi, to vam je ono, da li želim nositi rado svoj križ, pa ga lijepo stavim, ok, nosim ga ili ga vučem, pa onda on vuče mene više nego što ja vučem njega. Znači, to prihvaćanje i idemo dalje. U život Isuse s tobom, nema druge, i onda je lakše. Isuse, uzdam se u tebe, piše na dnu slike milosrdnog Isusa. Konkretno, evo idemo kraju našeg razgovora. Što znači uzdati se u Isusa? Evo, za suvremenog čovjeka, je li dovoljno jutro kršćanina da se prekriži i kaže Isuse, uzdam se u tebe. Od jutra. Isus ovako jasno naredio u Svetoj Faustini, a time i nama, da ispod njegovih nogu mora biti, ako se držimo njegovih želja, mora biti taj natpis Isuse, uzdam se u tebe. I ja često to razmišljam i drugima govorim. Današnji svijet više i ne moli, slabo. Obitelji jako slabo mole. Po cijelom svijetu to stvarno treba reći da nedostaje molitve. Nedostaje molitve po župama, po zajednicama, nedostaje molitve i u redovničkim zajednicama. I Isus vidi da mi bježimo od molitve, a molitva je izvor svega. I blagoslova, i zdravlja, i sreće, jer molitva znači razgovarati s Bogom. Biti blizu Bog, drag Bog, Bogu, biti mlad s Bogom. I Isus kaže, čujte, primjećujem, to sad tumačim samoga Isusa, da i zato nemate vremena, onda dajem vam zadnju slamku spasa. Možda ćeš imati vremena ponoviti s ljubavlju, s ufanjem i vjerom, barem te riječi. Isuse, uzdam se u tebe. A to bih mogao reći to što je Isus rekao u Getsemanskom vrtu. Isuse, neka bude volja tvoja. Oče, neka bude volja tvoja. A da dovezat ću se još na jedno
zašto događa se suprotno, da ta tehnologija, medije, zašto umjesto da nam kao pomažu, to sve je po meni planski da nas, posebno kršćane, malo stišću. I sve manj, imamo manje mjesta za manevar. Za manevar, za vjerski život. Ali šire se i poruke kršćanske putem medija. U redu, u redu. Dosta, ali nije to zamjena za molitvu osobno? Da ne bi mene, ja bih rekao da pravo čuj. Da je moguće, davno bi te, po meni, davno bi te kršćanske poruke bile davno zabranjene. Zar ne čitate što se događa u Kanadi? Već traže da se na sud dovodi svećenika da govori što je čuo na ispovjedi zbog tog procesa. I ja se pitam, a kad će doći i po mene? Da me svežu, da me bace u zatvor, dok ne priznam što su rekli na ispovjedi. A ispovjedna tajna na koju jesam obvezani. Vidite da nas stišću. Mm-hmm. Ko svetog Pavla, sudbina. Da, ne smiješ propovijadati sve. Pitamo se da li na zapadu svećenici svi govore što treba reći po Svetom pismu. Bojim se da ne. A bili trebali unatoč strahu? Trebali bi. Dakle, ne se bojat. Ne se bojat. Reći pa što bude. Sve tako reći. Danas je situacija u Poljskoj kad je nadbiskup Krakovski rekao konačno što treba reći za neke stvari. A što je rekao? Rekao to da one neke frakcije koje prije su bile protiv crkve i protiv kršćanstva, protiv čovječanstva, to su recimo fašizam, komunizam, a sad je liberalizam i neomarksistovska, kako se zove, nova filozofija, ne filozofija, nego ideologija, a sad je to nova, rekao je, to je zaraza, dugina zaraza. On je to rekao javno, imao je problema za to. I on me dobio od mnogih biskupa cijelog svijeta i od naroda potporu. Jer zapravo mi poštivamo njih. Ali zašto diraš moje? Hoće mene staviti u svoj red? Ja želim biti i otići u nebo, a ne tamo gdje Boga nema. Dakle, pozvani smo na hrabrost i na svjedočenje vjere i pozivati ljude da pristupe Božjem milosrđu. Evo, prigode 28. rujna. Još jednom samo recite kad točno i gdje će biti. Dakle, 28. rujna, lijepo što je to ove godine subota, pa će se po mnogim gradovima u Hrvatskoj moći odazvati u 15 sati, u satu milosrđa. U brojnim gradovima, mjestima, selima, ja sam tu po biskupijama Đakovačko-osječke nadbiskupije, pa Porečke i Pulske, Požeške biskupije, Riječke, Sisačke, Splitske, odnosno Splitsko-makarske, Zadarske i Zagrebačke nadbiskupije, pa tu su brojni gradovi od Zagreba, Pule, Rijeke. Evo, gdje Rijeke mogu naši gledatelji naći informaciju gdje će biti, recimo, najbolje za Split? Tako je. Evo, božjemilosrđe.net, odnosno bez kvačica, i ono dž se ne piše, nego bozjemilosrđe.net. Na toj stranici imate sve informacije gdje će se točno, po kojim mjestima. Evo, za sada imamo 23 mjesta, odnosno grada, mjesta, sela u Hrvatskoj koja će moliti, koja će se pridružiti inicijativi. I imamo 3 grada u Bosni i Hercegovini, odnosno mjesta, Čitlu, Grude, Široki Brig, i pridružila nam se Crna Gora, znači Sutomore, i oni će moliti zajedno s nama, znači u duhovnom zajedništvu, a mi svi zajedno sa svima u čitavom svijetu. A bi dobro bilo još dodati tu informaciju, to znači taj događaj 19. listopada. Aha, 19. listopada je također susret štovatelja Božjega milosrđa u Marijanskom nacionalnom svetištu u Mariji Bistrici. Monsignor Franjo Komarica, banjolučki biskup, ima svečanu misu u 11 sati, poslije toga križni put i pobožnicu čast Božjeg milosrđu. Pa evo, iz Bosne, Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske, dođite svi, molite s nama, evo, utječimo se Božjem milosrđu. To je već koji po redu? To je naš 6. nacionalni susret. Dobro. Dakle, evo, imamo prigodu javno posvjedočiti svoju vjeru i zazvati javno Božje milosrđe, svima nam treba. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama. Hvala Isus i Marija. Poštovani gledatelji, ovo je emisija Vidljivi tragovi. Pratite nas ponovo za 7 dana. Doviđenja.